No, day 6 was the last one. Day 7 of 75, and I'm clearly already kind of fried. So this is sort of a tenth of the way through, about, which is kind of fun. Also about the same as we would have done in day 1 of an intensive approach. But I feel as if I've got a little bit more structure happening than I would expect at the end of day 1. There are definitely some things I can reach for now. Chdiobich Malo Chravacki, Chdiobich Govority Malo Chravacki Stobom Sada. Wanted to say a niche then in Irish. Definitely a few more things that I can produce like that, which is encouraging because the production is something, free production is different from this kind of guided production, and a little bit of a challenge to get it up and running. I'd expect normally to do more of that close to the end of the run, but it's good to feel it starting to bubble up there. So yeah, I've got to be prompt on time now so that I'm ready for the school run. But yeah, let's also find out how the listening is going. I think the listening should be another step better now, and it should let me skip if it's not quite working. Fingers crossed. So yeah, getting into it. The Croatian for not, as in I don't want, Ne, is ne, ne. ne. I think I had this already, so it looks as if Not, either it's repeating itself or maybe I skipped back a little bit. Ne, ne. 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 The Croatian for I want, as in I don't want, is We need to figure out a better way of introducing that, I think. Hoću. Hoću. Ne hoću. I want. Hoću. I want as in I don't want doesn't make a lot of sense, but the context becomes clearer over Croatian time. for I don't want, as in I don't want to come back later, is Ne hoću. Ne hoću. Ne hoću. Ne hoću. I don't want. Ne hoću. Ne hoću. So presumably, oh yeah, ne bih htio. Ne bih htio was I wouldn't like. I Ne don't hoću. want. Ne hoću. Ne hoću. Ne hoću. Ne hoću. I don't want to learn. Ne hoću učiti. Ne hoću učiti. Ne hoću učiti. Ne hoću učiti. I don't want to speak. Ne hoću govoriti. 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 I don't want to come back. Ne hoću se vratiti. Aha. That felt a little more clearly plugged in. Ne hoću se vratiti. Ne hoću se vratiti. I don't want to say something in Croatian. Ne hoću reći nešto na hrvatskom. So that's just a formulaic block for me now, Ne hoću reći nešto na hrvatskom. which is super useful. Ne hoću reći nešto na hrvatskom. Reći nešto na hrvatskom. I don't want to come back later. Ne hoću se vratiti kasnije. Ne hoću se vratiti kasnije. Yes. That feels like Ne a win. hoću se vratiti kasnije. Ne hoću se vratiti I kasnije. don't want to meet at 6 o'clock. Oh, can't remember this one. Ne hoću naći u Ne šesta hoću se naći u sati. 6 sati. Se naći u Ne šest hoću se naći sati. u Okay. 6 sati. Not too far off. But I want to speak Croatian with you. Ali hoću govoriti hrvatski s tobom. Ali hoću govoriti hrvatski s tobom. Ali hoću Ali govoriti hoću hrvatski govoriti s hrvatski tobom. s tobom. But I'd like to try to explain. Ali htio bih pa I can't remember that one. htio bih Objasniti. objasniti. Pokušati. Ali htio Pokušati. bih pokušati objasniti. It's funny how ones will just slip But I away. speak a little Croatian. Ali govorim malo hrvatski. Pokušati. Pokušati. So that's Ali so many govorim times, malo hrvatski. but it can still just slip away. Ali govorim malo hrvatski. Ali govorim malo I'm hrvatski. going to practice speaking Croatian this evening. Pokušat ću govoriti hrvatski. Oh, Vježbat ću There's govoriti something. hrvatski večeras.
Večeras. Vježbat ću Vježbaću, govoriti not hrvatski večeras. pokušaću. That's We trying. want to meet with everyone else at 6 o'clock. Hoćemo se naći se svima ostalima Hoćemo se u naći sa 6 svima sati. ostalima u 6 sati. U 6 sati. Hoćemo Sa se naći sa svima svima ostalima. ostalima u 6 sati. We want to speak Croatian with you. Hoćemo govoriti hrvatski s tobom. I can't remember practice again now. Hoćemo Vjež- govoriti hrvatski s tobom. Vježbati. Vježbati. Hoćemo govoriti hrvatski s tobom. I'd like to converse with someone else later. Htio bih razgovarati s nekim drugim kasnije. Htio bih razgovarati s nekim drugim kasnije. Htio bih razgovarati s nekim drugim kasnije. I'd like you to speak Croatian very well. Htio bih da govoriš hrvatski jako dobro. I like saying jako dobro. Htio bih da govoriš Good, we're having a look hrvatski at- jako dobro. This is more interesting than just seeing my face Htio doing bih it. da govoriš hrvatski jako dobro. But I don't think I can hold the phone here for a I very want to long say time. what's going to happen. Hoću reći što se Hoću dogoditi. reći što će se dogoditi. Što će se dogoditi. Hoću reći što će se Što dogoditi. će se dogoditi. I'm trying to speak Croatian as much as I can. Pokušavam govoriti hrvatski što više mogu. Pokušavam govoriti hrvatski što više mogu. Što više mogu. Pokušavam govoriti hrvatski što više mogu. I don't want to converse with someone else. Ne hoću razgovarati s nekim drugim. Ne hoću. Ne hoću razgovarati s nekim drugim. Ne hoću razgovarati s nekim Ne hoću drugim. razgovarati s nekim drugim. I don't want to guess what's going to happen. Ne hoću pogađati što će se dogoditi. Ne hoću pogađati što će se dogoditi. Pogađati, not too far Ne off. hoću pogađati što će se dogoditi. Pogađati. Now just Što listen for a će while. se... Dobro jutro, Ana. Good morning, I Anna. like this advice here. Dobro jutro, Ana. Dobro jutro, Ana. I like that. Now start talking in the gaps again. Dobro The jutro, Ana. Croatian for Okay, to great. stop, as in, but I don't want to stop now, is Prestati. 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 to stop. Prestati. So that was the listening working well, starting from the beginning. I'm really Prestati. excited about that. Prestati. Prestati. I want to stop. Hoću prestati. Hoću prestati. Hoću prestati. Hoću prestati. I'd like to stop. Htio bih prestati. Which isn't true at the moment, actually. I'm feeling quite energetic Htio today. bih prestati. Htio bih prestati. Htio bih prestati. Prestati. I don't want to stop. Ne hoću prestati. Da, ne hoću prestati. Ne hoću prestati. Ne hoću prestati. Ne hoću prestati. He doesn't want to stop speaking. Ne hoće prestati govoriti. Ne hoće prestati govoriti. Yeah, I don't think we've been given he doesn't Ne want, hoće so prestati kind of govoriti. figuring that out on the fly. But I don't want to stop now. Ali ne hoću prestati sada. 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 Sada. Did I say sada? I'm I'm not not sure. sure if I can stop. Nisam siguran mogu li prestati. Nisam siguran mogu li prestati. Nisam siguran mogu li Nisam prestati. siguran mogu li prestati. I don't want to stop speaking Croatian. Ne hoću prestati govoriti hrvatski. Ne hoću prestati govoriti hrvatski. Ne hoću prestati govoriti hrvatski. I don't want to converse with someone else. Ne hoću razgovarati s nekim drugim. Ne hoću razgovarati s nekim drugim. Ne hoću razgovarati s nekim drugim.
I don't want to say something in Croatian. Ne hoću reći nešto na hrvatskom. Ne hoću reći nešto na hrvatskom. Ne hoću reći nešto na hrvatskom. I don't want to guess what's going to happen. Ne hoću pogađati što će se dogoditi. Ne hoću pogađati što će se dogoditi. Oh, that felt Ne like a hoću big win. pogađati što će se dogoditi. Pogađati. But he wants to come Što back će later. se dogoditi. Ali hoće se vratiti Ali kasnije. hoće se vratiti kasnije. Phew. Almost Ali out of hoće time se there. vratiti kasnije. Se vratiti He kasnije. wants to come back this evening. Hoće se vratiti večeras. Hoće se vratiti večeras. Yes. Hoće se vratiti večeras. I like večeras. I like I it. want to meet with you tomorrow. Hoću se naći s tobom sutra. Hoću se naći s tobom sutra. Mhm. Hoću se naći s tobom sutra. I'd like to find out how to say something in Croatian. Htio bih saznati kako reći nešto na hrvatskom. Htio bih saznati kako Saznati. reći nešto na hrvatskom. I wasn't sure about the beginning of that. Htio bih saznati Saznati. kako reći nešto na hrvatskom. Kako reći nešto na I'd hrvatskom. like you to speak Croatian with me as often as possible. Htio bih da govoriš hrvatski sa mnom što češće. Htio bih da govoriš hrvatski sa mnom što Sa mnom češće. što češće. Htio bih da Češće. govoriš hrvatski sa mnom što češće. Htio bih. I wouldn't like to guess what's going to happen tomorrow. Ne bih htio pogađati što će se dogoditi. Ne bih htio pogađati što će se dogoditi Što sutra. će se dogoditi. Oh, sutra. Ne Yeah, of bih course. htio pogađati Completely što forgot će about se that. dogoditi sutra. I'm trying to speak as often as possible today. Pokušavam govoriti što češće danas. Pokušavam govoriti što češće danas. Pokušavam govoriti što Pokušavam češće govoriti danas. što češće danas. I'd like to stop and explain what I mean. Htio bih prestati i objasniti Htio bih što prestati mislim. i objasniti što mislim. Prestati, ja. Htio I bih prestati objasniti i objasniti što Što mislim. mislim. He doesn't want to stop speaking. No hoće prestati govoriti. Ne hoće. Ne hoće prestati hoće. govoriti. Prestati Ne govoriti. hoće prestati govoriti. Now just listen for a Mhm. while. Dobro jutro, Ana. Dobro jutro, Ana. Good morning, Anna. Dobro jutro, Ana. Dobro jutro, Ana. Dobro jutro. Good morning. Dobro jutro. Dobro jutro. Now start talking in the gaps again. The Croatian for to talk, as in I'd like to talk with everyone else, is Pričati. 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 to talk. Pričati. This is the kind of stuff you always, everybody mixes up to Pričati. say, to speak, and to talk. Pričati. Pričati. So I'm sure I'm going to be I doing want that. to talk. Hoću pričati. Hoću pričati. Hoću pričati. Hoću pričati. Hoću pričati. Hoću To pričati. talk with you. Pričati s tobom. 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 I don't want to stop talking. Ne hoće prestati pričati. Ne hoću prestati pričati. Ne hoću prestati Ne pričati. hoću prestati pričati. That's fun to say. I want to talk with you as often as possible. Hoću pričati s tobom što češće. Hoću pričati s tobom Hoću što pričati češće. s tobom što češće. Hoću pričati s tobom što češće. But I don't want to stop talking. Ali ne hoću prestati pričati. Ali ne hoću prestati pričati. Prestati pričati.
ali ne hoću prestati Ali pričati. ne hoću prestati I'd pričati. like to talk with everyone else. Htio bih pričati sa svima ostalima. Oh, think I might have learned Htio that. bih pričati sa svima ostalima. Htio bih pričati sa Sa svima svima ostalima. ostalima. I'm going to try to talk in Croatian this evening. Pokušat ću govoriti na hrvatskom Pokušat ću večeras. pričati na hrvatskom Večeras. večeras. Pokušat ću pričati. Oh, Pokušat ću pričati. pričati na hrvatskom večeras. Oh, I missed the pričati. I don't want to stop speaking Croatian. Ne hoće prestati govoriti Ne hrvatski. hoću prestati govoriti hrvatski. Ne hoću prestati govoriti hrvatski. Govoriti je pričati. I'd like to stop and explain what I mean. Htio bih prestati i objasniti što mislim. Htio bih prestati i objasniti što mislim. Htio bih prestati i objasniti što mislim. He doesn't want to stop speaking. No hoće prestati govoriti. Ne hoće prestati Ne govoriti. hoće. I'm going to Ne stop and hoće say prestati no govoriti. hoće. Oh, ne I hoće. don't want to come back later. Ne hoću se vratiti Ne hoću kasnije. se vratiti kasnije. Think Ne we need hoću some se longer vratiti gaps. kasnije. Ne hoću se But vratiti we want to kasnije. meet this evening. Ali hoćemo se naći večeras. Ali hoćemo se naći Ali večeras. hoćemo se Ali naći hoćemo se naći večeras. večeras. We want to meet at 6 o'clock tomorrow. Hoćemo se naći u 6 sati sutra. Hoćemo se naći u 6 sati U sutra. 6 sati sutra. Hoćemo se naći u 6 sati sutra. I'm not sure if I can find out what the answer is. Nisam siguran mogu li saznati kako Nisam siguran je mogu li saznati koji je odgovor. odgovor. Koji je Nisam siguran mogu odgovor. li saznati koji je odgovor. Saznati koji je He wants to say odgovor. something in Croatian. Hoće reći nešto na hrvatskom. Odgovor. Hoće reći Koji nešto na je hrvatskom. odgovor? Koji je odgovor? Hoće reći nešto na hrvatskom. Koji je odgovor? You speak Croatian as often as possible. Govoriš hrvatski što češće. Govoriš hrvatski što češće. Govoriš hrvatski što češće. I'm going to try as hard as I can Try. today. Pokušat ću što više mogu danas. Pokušat ću što više mogu danas. Mhm. Happy with that? Pokušat ću što više mogu danas. I want to talk in Croatian as much as I can. Hoću pričati na hrvatskom što više mogu. Hoću pričati na hrvatskom što Pričati. više mogu. Na hrvatskom što više Hoću mogu. pričati na hrvatskom što više mogu. And that's true. I want to talk with you as often as possible. Hoću pričati s tobom što češće. Što češće. Hoću pričati s tobom što češće. Što češće. Hoću pričati s tobom što češće. Što češće. Now just listen for a while. Dobro jutro, Ana. Good morning, Anna. Dobro jutro, Ana. Dobro jutro, Ana. Dobro jutro. Good morning. Dobro jutro. Dobro jutro. Kako ste? How are you? Kako ste? Kako ste? Kako ste? Now start talking in the gaps again. The Croatian for you, as in you want, is Ti. Tea. Ti. Tea. I think we've had that before. you. Tea. Bit of work to sort out some of the introductory items, I think. Ti. Tea. But it never hurts having a Tea. bit of extra practice. The Croatian for you want, as in you want to come back and converse, is Hoćeš. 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 Okay, so now we've got hoću, hoće, want. hoćeš,
and hoćemo, hoćeš, hoćeš, Hoćeš. hoćeš, Hoćeš. hoćeš, You want. hoćeš, hoćeš, Hoćeš. hoćeš, Hoćeš. hoćeš, You want to learn. hoćeš učiti, hoćeš učiti, Hoćeš učiti. hoćeš učiti, Hoćeš učiti. hoćeš učiti, You want to try. hoćeš pokušati, Hoćeš pokušati. hoćeš pokušati. Something I Hoćeš should know really well pokušati. by now, and it just suddenly seems You want slippery. to speak Croatian. Hoćeš govoriti hrvatski, hoćeš. Hoćeš So govoriti hoćeš hrvatski. li probably is do you want, Hoćeš from govoriti govoriš hrvatski. li, hoćeš. You want to speak Croatian with me. Hoćeš govoriti hrvatski sa mnom, sa mnom, Hoćeš govoriti hrvatski sa mnom. sa mnom. Hoćeš govoriti hrvatski sa mnom. You want to find out what the answer is. Hoćeš saznati kio je odgovor. Hoćeš saznati koji je odgovor. Koji, I'm swapping the vowels there, Hoćeš not kio. saznati koji je odgovor. Koji je odgovor. You want to come back and converse. Hoćeš se vratiti i razgovarati. Hoćeš se vratiti i razgovarati. Razgovarati. Hoćeš se vratiti i razgovarati. But I don't want to stop talking. Ali ne hoću prestati Ali ne hoću Pričati. prestati pričati. prestati pričati. Ali ne That's hoću a bit of a prestati mouthful. pričati. Prestati I pričati. want to talk with you as often as possible. Hoću prestati s tobom što češće. Hoću prestati s tobom. Hoću pričati s Pričati! tobom Oh, no. što Hoću I pričati was saying s I tobom want to što stop češće. you as often as possible. I'd like to talk with everyone else. Htio bih pričati sa svima ostalima. Htio bih pričati sa svima ostalima. Sa svima ostalima. Htio bih pričati sa svima ostalima. Sa svima ostalima. I'm not sure if I can stop. Nisam siguran, a mogu li prestati? Nisam siguran mogu li prestati. Nisam siguran, mogu li Nisam prestati? siguran mogu li prestati. Mogu li prestati? I don't want to meet at 6 o'clock. Ne hoće se naći u 6 sati. Ne hoću se naći u 6 sati. U 6 sati. Ne hoću se naći u Se 6 sati. naći. Se naći. We want to meet at 6 o'clock this evening. Hoćemo se naći u 6 sati večeras. Hoćemo se naći u 6 sati večeras. I like saying večeras so much. I Hoćemo se naći u 6 sati večeras. feel as if I should find it easier to We remember. want to try to speak Croatian as often as possible. Hoćemo pokušati govoriti hrvatski što češće. Hoćemo pokušati govoriti Hoćemo hrvatski što pokušati. češće. Hoćemo pokušati Hoćemo pokušati govoriti hrvatski što češće. što češće. I'd like to come back and try again. Htio bih se vratiti i pokušati. I I don't think we've got an Htio bih se again for that. vratiti i pokušati. Yeah, okay. So interesting Htio that bih se the vratiti prompt i is saying pokušati. again isn't You speak really Croatian helpful. well with someone else. Govoriš hrvatski dobro s nekim drugim. Govoriš hrvatski dobro s nekim drugim. Govoriš hrvatski dobro s nekim drugim. I'm going to try to explain how to converse. Pokušat ću objasniti kako razgovarati. Pokušat ću objasniti kako razgovarati. Okay. Pokušat ću objasniti kako razgovarati. I want. Hoću. Why are we introducing that again? Hoću. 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 You want to try to speak as often as possible. Hoćeš pokušati govoriti što češće. Hoćeš pokušati govoriti što češće. Hoćeš. Hoćeš pokušati Oh, govoriti that wasn't an što češće. introductory item. It was just a single You practice of want to hoću. meet with Fair everyone enough. else later. Hoćeš se naći
sa svima ostalima Hoćeš se naći sa svima kasnije. ostalima kasnije. Hoćeš se naći sa svima ostalima kasnije. Hoćeš. Now just listen for a while. Okay, good, will do. Dobro jutro, Ana. Good morning, Anna. Dobro jutro, Ana. Dobro jutro, Ana. Dobro jutro. Good morning. Dobro jutro. Dobro jutro. Kako ste? How are you? Kako ste? Kako ste? Vrlo dobro, hvala. Very well, thanks. Vrlo dobro. Vrlo dobro, hvala. Vrlo dobro. Vrlo Hvala. dobro, hvala. Vrlo dobro. Hvala. Now start talking in the gaps again. The Croatian for quickly, as in you want to quickly find out what the answer is Brzo. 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 quickly. Brzo. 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 Okay, I prefer the You harder want it R there. quickly. Hoćeš brzo. Hoćeš brzo. Hoćeš Hoćeš brzo. brzo. Hoćeš To find brzo. out quickly. Saznati brzo. Saznati brzo. Brzo saznati. Okay. Brzo saznati. Brzo saznati. Brzo saznati. No To ž. speak quickly. Okay. Govoriti brzo govoriti? No, govoriti brzo. Govoriti brzo. Govoriti brzo. Govoriti brzo. Brzo, not ž. He wants to come back quickly. Hoće se vratiti brzo. Brzo. Hoće se brzo vratiti. Oh, hoće se brzo Hoće se brzo vratiti. vratiti. Okay, that's interesting. That's fun. I want to speak Croatian quickly. Hoću brzo govoriti hrvatski. Hoću govoriti hrvatski brzo. No, wrong. Hoću govoriti hrvatski brzo. brzo. Fine. I'd like to quickly explain what I mean. Htio bih brzo objasniti što mislim. Htio bih brzo objasniti got što that one. mislim. Htio bih brzo objasniti što Brzo. mislim. Brzo. I want to quickly say something in Croatian. Hoću brzo reći nešto na hrvatskom. Hoću brzo reći Okay. nešto na hrvatskom. Probably that can move around a little bit, Hoću and brzo it reći doesn't matter nešto too na much, hrvatskom. but also context will help. You want to speak Croatian with me. Hoćeš govoriti hrvatski sa mnom? Sa mnom. Hoćeš govoriti hrvatski sa mnom. Sa mnom. Hoćeš govoriti hrvatski sa mnom. You want to try to speak as often as possible. Hoćeš pokušati govoriti što češće? Hoćeš pokušati govoriti što češće. Hoćeš pokušati govoriti što češće. You want to come back and converse. Hoćeš se vratiti i razgovarati? Hoćeš se vratiti i razgovarati. Hoćeš se vratiti i razgovarati. I'm going to try to talk in Croatian this evening. Pokušat ću pričati na hrvatskom večeras. Aha. Pokušat ću pričati na hrvatskom večeras. Hrvatskom Pokušat ću večeras. pričati na hrvatskom večeras. But I don't want to stop now. Ali ne hoće prestati sada. Ali Pričati. ne hoću Prestati. sada. Ali ne hoću prestati I'm definitely sada. mixing up those two. But I want to Prestati. speak Croatian with you. Ali hoću govoriti hrvatski s tobom. Thank you for an easy one. Ali hoću govoriti hrvatski s tobom. Ali hoću govoriti hrvatski s tobom. I'd like to meet with everyone else. Htio bih se naći sa svima ostalima. Htio bih se naći sa svima ostalima. Mhm. Htio bih se naći sa svima ostalima. He wants to speak Croatian with everyone else. Hoće govoriti hrvatski sa svima ostalima.
Sa svima ostalima. Hoće govoriti hrvatski sa svima ostalima. Sa svima ostalima. Hoće govoriti hrvatski sa svima ostalima. I'm going to try to speak Croatian very well tomorrow. Pokušat ću govoriti hrvatski jako dobro sutra. Pokušat ću Download. govoriti hrvatski jako dobro sutra. Pokušat ću govoriti hrvatski jako dobro sutra. I'm going to try to say what I mean today. Pokušat ću reći što mislim danas. Pokušat ću reći što mislim danas. Pokušat ću reći što mislim danas. To speak. Govoriti. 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 You want to quickly find out what the answer is. Hoćeš brzo saznati Hoćeš kio je brzo saznati koji je odgovor. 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 Koji? Hoćeš brzo Koji? saznati koji je odgovor. When am I going to start getting that one right? He wants to come Koji? back quickly. Hoće se vratiti brzo. Hoće se brzo vratiti. Hoće se brzo Hoće se brzo vratiti. vratiti. Almost got that. Now just listen for a while. Dobro jutro, Ana. Good morning, Anna. Dobro jutro, Ana. Dobro jutro, Ana. Dobro jutro. Good morning. Dobro jutro. Dobro jutro. Kako ste? How are you? Kako ste? Kako ste? Vrlo dobro, hvala. Vrlo Very well, thanks. dobro. Hvala. Vrlo dobro, hvala. Vrlo dobro. Hvala. Vrlo dobro, hvala. Idete na posao. Off to work? Idete na Idete na posao. posao. Idete na posao. Idete na posao. Now start talking in the gaps again. The Croatian for to master, as in I want to master Croatian well, is Naučiti. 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 So it's like naučiti. Naučiti. to master. Naučiti. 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 I'd like to master it. Htio bih naučiti. So haven't been given a way to say it yet, but Htio bih naučiti. htio bih naučiti. Htio bih naučiti. You want to master it quickly. Hoćeš brzo naučiti. Hoćeš brzo naučiti. Hoćeš brzo naučiti. Hoćeš Got the brzo order. naučiti. I want to master Croatian. Hoće naučiti hrvatski. Hoću naučiti Hoću. hrvatski. Hoću Hoću naučiti hrvatski. naučiti I hrvatski. want to master Croatian well. Hoću naučiti hrvatski dobro. Don't think you can master it badly, can you? Hoću But dobro nonetheless. naučiti hrvatski. Hoću dobro. Oh, okay. Hoću dobro naučiti Hoću hrvatski. dobro naučiti hrvatski. I'm going to try to master Croatian quickly. Pokušat ću brzo naučiti hrvatski. Pokušat ću brzo naučiti Yes. hrvatski. That was a lucky win. Pokušat ću brzo naučiti Pokušat ću hrvatski. brzo naučiti hrvatski. I'd like to master how to say something in Htio Croatian. bih naučiti kako reći nešto na hrvatskom. Naučiti. Htio bih naučiti kako reći Htio nešto na bih hrvatskom. naučiti kako reći nešto na Htio hrvatskom. bih naučiti kako reći nešto na hrvatskom. We want to master how to converse in Croatian. Hoćemo naučiti kako razgovarati na hrvatskom. Hoćemo naučiti kako razgovarati na hrvatskom. Hoćemo naučiti kako razgovarati na Hoćemo. hrvatskom. Hoćemo. I want to speak Croatian quickly. Hoću govoriti hrvatski brzo. So Hoću brzo govoriti. hrvatski brzo. Oh no, okay. Hoću Hoću govoriti govoriti hrvatski hrvatski brzo. Brzo. I'd like to quickly explain what I mean. Htio bih brzo objasniti što mislim. Htio bih brzo objasniti što mislim.
Htio bih brzo objasniti što mislim. He wants to come back quickly. Hoće se vratiti, se brzo vratiti. Hoće se brzo vratiti. Oh, yes. That was a Hoće se win. brzo vratiti. Hoće se brzo You vratiti. want to find out what the answer is. Hoćeš saznati koji je odgovor. Hoćeš saznati koji je odgovor. Koji je odgovor. I got the Hoćeš koji. saznati koji je odgovor. Got the koji. Koji je I want to odgovor. talk in Croatian as much as I can. Hoću pričati na hrvatskom što više mogu. Hoću pričati na hrvatskom što više mogu. Što više mogu. Hoću pričati na hrvatskom što više mogu. I don't want to converse with someone else. Ne hoću razgovarati s nekim drugim. Ne hoću razgovarati s nekim drugim. Ne hoću razgovarati s nekim drugim. I'd like to meet at 6 o'clock tomorrow. Htio bih se naći u 6 sati sutra. Htio bih se naći u 6 sati sutra. Htio bih se naći u 6 sati sutra. I'm going to try to speak Croatian a little later. Pokušat ću govoriti hrvatski malo kasnije. Pokušat ću govoriti hrvatski malo kasnije. Malo kasnije, yes. Pokušat ću govoriti hrvatski malo kasnije. Do you speak Croatian today? Govoriš li hrvatski danas? Govoriš li hrvatski danas? Govoriš li hrvatski danas? Govoriš li hrvatski danas? I speak in Croatian with you today. Govorim na hrvatskom s tobom danas. Govorim na hrvatskom s tobom danas. Govorim na hrvatskom s tobom danas. I want to speak Croatian. Hoću govoriti hrvatski. Hoću govoriti hrvatski. Hoću govoriti hrvatski. You want to master how to speak Croatian very well. Hoćeš naučiti kako govoriti hrvatski jako dobro. Hoćeš naučiti kako govoriti hrvatski jako dobro. Naučiti. Hoćeš naučiti kako govoriti hrvatski jako dobro. Naučiti. Hoćeš I want to naučiti. master Croatian well. Hoću dobro naučiti Hoću hrvatski. dobro naučiti Yeah. hrvatski. Aha. Hoću dobro naučiti hrvatski. You've got to enjoy the little Now moments of just listen success. for a while. Okay. Dobro jutro, Ana. Good morning, Anna. Dobro jutro, Ana. Dobro jutro, Ana. Dobro jutro. Good morning. Dobro jutro. Dobro jutro. Kako ste? How are you? Kako ste? Kako ste? Vrlo dobro, hvala. Very well, thanks. Vrlo dobro, hvala. Vrlo dobro, hvala. Idete na posao. Off to work? Idete na posao. Idete na posao. Da, gust dan danas. Yes, busy day today. Da, gust dan danas. Gusta dan danas. Da, gust dan danas. Now start talking in the gaps again. The Croatian for his, as in his name, is Njegovo. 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 his. Njegovo. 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 That feels as if it's going to be The tricky. Croatian for name, as in his Njegovo. name, is Njegovo. Ime. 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 name. Ime. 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 The Croatian for his name, as in I want to quickly find out his name, is Njegovo ime. Njegovo ime. Njegovo ime. Njegovo ime. Njegovo ime. his name. Njegovo ime. Njegovo ime.
Njegovo ime. Njegovo ime. Njegovo ime. Njegovo His ime. name. Njegovo ime. Njegovo Njegovo ime. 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 Njegovo ime. Njegovo ime. Njegovo ime. To find out his name. Saznati njegovo ime. Saznati njegovo ime. Saznati njegovo ime. Saznati njegovo ime. Njegovo ime. You want to master his name. Hoćeš naučiti njegovo ime. Hoćeš naučiti njegovo ime. Hoćeš naučiti Hoćeš njegovo ime. naučiti njegovo ime. I want to master his name. Hoću naučiti njegovo ime. Hoću naučiti Hoću njegovo naučiti ime. Njegovo ime. Hoću naučiti njegovo ime. I'd like to find out his name. Htio bih saznati njegovo ime. Njegovo ime. Htio bih saznati Njegovo njegovo ime. ime. Htio bih saznati njegovo ime. You want to master his name quickly. Hoćeš naučiti njegovo ime brzo. Hoćeš brzo naučiti Brzo njegovo naučiti. ime. Ok. Brzo Hoćeš naučiti brzo naučiti njegovo njegovo ime. ime. I want to quickly find out his name. Hoću brzo saznati njegovo ime. Hoću brzo saznati njegovo ime. Hoću brzo saznati njegovo ime. I want to master Croatian well. Hoću dobro naučiti hrvatski. Hoću dobro naučiti hrvatski. Hoću dobro naučiti hrvatski. I'd like to master how to say something in Croatian. Htio bih naučiti kako reći nešto na hrvatskom. Htio bih naučiti kako reći nešto na hrvatskom. Mhm. Htio bih naučiti kako reći nešto na hrvatskom. We want to master how to converse in Croatian. Hoćemo naučiti kako razgovarati na hrvatskom. Hoćemo naučiti kako razgovarati na hrvatskom. Hoćemo naučiti kako razgovarati na hrvatskom. You want to quickly find out what the answer is. Hoćeš brzo saznati koji je odgovor. Hoćeš brzo saznati koji je odgovor. Koji je odgovor? Okay, Hoćeš brzo almost got saznati that. koji It je was odgovor. close. It was close. You want to meet with everyone else later. Hoćeš se naći sa svima ostalima kasnije. Kasnije. Hoćeš se naći sa svima ostalima kasnije. Kasnije. Hoćeš se naći sa svima ostalima kasnije. I don't want to stop speaking Croatian. Ne hoće prestati govoriti hrvatski. Ne hoću prestati govoriti Ne hrvatski. hoću. Why am I Ne forgetting hoću that? prestati govoriti Ne hrvatski. hoću. I've said it hundreds of I'd like to times. speak Croatian with you this evening. Htio bih govoriti hrvatski s tobom večeras. Htio bih govoriti hrvatski s tobom večeras. Večeras. Htio bih govoriti hrvatski s tobom večeras. Večeras. I'm going to try to find out later. Pokušat ću saznati kasnije. Pokušat ću saznati kasnije. Pokušat ću saznati kasnije. Saznati kasnije. I'm not sure if I can speak Croatian all day. Nisam siguran mogu li govoriti hrvatski cijeli dan. Nisam siguran mogu li govoriti hrvatski cijeli dan. Cijeli dan. Okay, Nisam little bit siguran more of a mogu li govoriti sound there. hrvatski cijeli dan. Cijeli dan. Cijeli I'm dan. going to try to speak a little Croatian today. Pokušat ću govoriti malo hrvatski danas. Pokušat ću govoriti malo hrvatski danas. Pokušat ću govoriti malo hrvatski danas. I want to speak with you. Hoću govoriti s tobom. Hoću govoriti s tobom. Hoću govoriti s tobom. He wants to say his name in Croatian. Hoći reći njego ime Hoće na reći hrvatskom. njegovo ime na hrvatskom.
hrvatskom. Njegovo Hoće reći ime. njegovo ime na hrvatskom. Njegovo ime. Reći I'm going to njegovo try to ime. master his name today. Pokušat ću naučiti njegovo ime danas. Pokušat ću naučiti njegovo ime danas. Njegovo ime danas. Pokušat ću naučiti njegovo ime danas. Njegovo ime. Now just listen for a while. Phew. Dobro jutro, Ana. Good morning, Anna. Dobro jutro, Ana. Dobro jutro, Ana. Dobro jutro. Good morning. Dobro jutro. Dobro jutro. Kako ste? How are you? Kako ste? Kako ste? Vrlo dobro, hvala. Very well, thanks. Vrlo dobro, hvala. Vrlo dobro, hvala. Idete na posao. Off to work? Idete na posao. Idete na posao. Idete na posao. Da, gust dan danas. Yes, busy day today. Gusta. Da, gust dan danas. Gusta. Da, gust dan danas. Lijep dan vam želim. Have a lovely one. Lijep Lijep dan dan vam želim. vam želim. Lijep dan vam želim. Vam želim. Now start talking in the gaps again. Okay. The Croatian for why, as in why do you speak Croatian all day, is Zašto? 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 why. Zašto? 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 Why do you want? Zašto hoćeš? Zašto hoćeš? Zašto hoćeš? Zašto Zašto hoćeš? hoćeš? I want to say Why zašto. do we want? Zašto hoćemo? Zašto hoćemo? Zašto hoćemo? Zašto hoćemo? Zašto hoćemo? Why do you speak Croatian? Zašto govorim hrvatski? Zašto? Zašto govoriš hrvatski? Zašto govoriš? Govoriš. Zašto govoriš hrvatski? Govorim. Why I do you think. want to meet with me? Zašto hoćeš se naći sa mnom? Zašto se hoćeš naći sa mnom? Oh, se hoćeš Zašto se naći. hoćeš Okay, naći well that sa was mnom? interesting. That was interesting. What a Why do you strange. want to speak Okay. Croatian? Zašto hoćeš govoriti hrvatski? Zašto hoćeš govoriti hrvatski? Zašto hoćeš govoriti hrvatski? Zašto? Why don't you Zašto? want to stop talking? Zašto ne hoćeš prestati Zašto pričati? ne hoćeš prestati pričati? Prestati pričati. Zašto ne hoćeš Zašto prestati pričati? ne hoćeš? Hoćeš. Why do you speak Croatian all day? Zašto govoriš hrvatski cijeli dan? Zašto govoriš hrvatski cijeli dan? Cijeli dan. Zašto govoriš hrvatski cijeli dan? You want to master his name quickly. Hoćeš naučiti njegovo ime Hoćeš brzo brzo. naučiti njegovo ime. Njegovo ime, okay. Oh, Hoćeš brzo brzo naučiti in the wrong njegovo place, but never I'd mind. like to find out his Okay. name. Htio bih saznati njegovo ime. Njegovo. Htio bih saznati njegovo ime. Htio bih saznati Htio bih njegovo saznati ime. njegovo ime. Okay. I want to quickly find out his name. Hoću brzo saznati njegovo ime. Njegovo ime. Hoću brzo saznati njegovo ime. Njegovo ime. Hoću brzo saznati njegovo So I ime. wonder if you can say što I'm njegovo going to ime. try to master Croatian quickly. Pokušat ću naučiti hrvatski brzo. Brzo naučiti? Pokušat ću brzo naučiti Aha, hrvatski. Ja. Pokušat ću brzo Pokušat ću brzo naučiti hrvatski. Brzo. I want to Brzo. quickly say something in Croatian. Hoću brzo reći nešto na hrvatskom. Brzo. Hoću brzo reći nešto na Brzo. hrvatskom. Brzo. Hoću brzo reći nešto na hrvatskom. Hoću brzo. But I don't want to stop talking. Ali ne hoću prestati pričati.
Ali ne hoću prestati Ne pričati. hoću prestati pričati. Ali ne hoću prestati pričati. Prestati pričati. But I'd like to try to explain. Ali htio bih pokušati objasniti. Ali htio bih pokušati objasniti. Pokušati objasniti. Ali htio bih pokušati objasniti. I'm going to try to find out what the answer is. Pokušat ću saznati koji je odgovor. Pokušat ću saznati koji je odgovor. Koji je odgovor? Okay. Pokušat ću saznati koji je Starting to get that odgovor. one. That's exciting. And I'm going to try to explain what I mean. I pokušat ću objasniti što mislim. I pokušat ću objasniti što mislim. Objasniti što mislim. I pokušat ću objasniti što mislim. I'm not sure how to explain something in Croatian. Nisam siguran kako objasniti nešto na hrvatskom. Nisam siguran kako objasniti nešto na hrvatskom. Nisam siguran kako objasniti nešto na hrvatskom. I want to speak Croatian with you now. Hoću govoriti hrvatski s tobom sada. Hoću govoriti hrvatski s tobom sada. Hoću govoriti hrvatski s tobom sada. Why does he want to come back later? Hoće se Zašto se vratiti? hoće vratiti kasnije? Zašto Zašto se hoće se vratiti hoće kasnije? vratiti? Why do you want to Zašto meet se? with me? Zašto hoćeš naći sa mnom? Zašto se hoćeš naći sa mnom? Oh, okay, this is interesting. Zašto se hoćeš naći sa mnom? Se hoćeš naći. Now just listen for a while. Okay. Dobro jutro, Ana. Good morning, Anna. Dobro jutro, Ana. Dobro jutro, Ana. Dobro jutro, Ana. Dobro jutro, Ana. Dobro jutro. Good morning. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Kako ste? Kako ste? How are you? Kako ste? Kako ste? Vrlo dobro, hvala. Very well, thanks. Hvala. Vrlo dobro, hvala. Vrlo dobro, hvala. Idete na posao. Off to work? Idete na posao. Idete na posao. Da, gust dan danas. Yes, busy day today. Da, gust dan danas. Da, gust dan danas. Lijep dan vam želim. Have a lovely one. Lijep dan vam želim. Lijep dan vam želim. Dobar dan. Good afternoon. Dobar dan. Dobar dan. Now start talking in the gaps again. The Croatian for you, as in you are learning, is Ti. Why are you introducing this? We don't need to introduce this separately. you. T. Ti. Ti. The Croatian for you are learning, as in you are learning Croatian very well, is Učiš. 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 Okay, so the T gets taken away. Učiš. you are learning. Učiš. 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 So probably I'm learning is učim, maybe? You are learning. Učiš. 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 You are learning Croatian. Učiš hrvatski. Učiš hrvatski. Učiš hrvatski. Učiš hrvatski. Učiš hrvatski. Učiš hrvatski. Why are you learning? Zašto učiš? Zašto učiš? Zašto učiš? Zašto učiš? Učiš. Zašto You are learning well. učiš? Učiš dobro. Učiš dobro. That's all kind of tricky. Učiš dobro. Učiš dobro. Why are you learning Croatian? Zašto učiš hrvatski?
Zašto učiš hrvatski? Zašto učiš hrvatski? Zašto učiš hrvatski? I'm finding this all quite difficult to say. You are learning Croatian very well. Učiš hrvatski jako dobro. Učiš hrvatski jako dobro. Učiš hrvatski jako dobro. Učiš hrvatski jako Učiš dobro. hrvatski jako dobro. Učiš hrvatski jako dobro. You are learning a little every day. Učiš malo cijeli dan. Učiš malo cijeli dan. Učiš malo cijeli dan. Učiš malo cijeli dan. Why do you want to speak Croatian? Zašto hoćeš govoriti Zašto hrvatski? hoćeš govoriti hrvatski? Zašto hoćeš govoriti Zašto hoćeš hrvatski? govoriti hrvatski? Why do you want to meet with me? Zašto se hoćeš naći Zašto sa se mnom? hoćeš naći sa mnom? Zašto se hoćeš naći sa mnom? Why don't you want to stop talking? Zašto ne hoćeš prestati Zašto ne pričati? hoćeš prestati pričati? Zašto ne Zašto ne hoćeš hoćeš prestati pričati? prestati pričati? He wants to say Huh. his name in Croatian. Hoće reći njegovo ime na hrvatskom. Hoće reći njegovo ime na hrvatskom. Njegovo Hoće reći ime. njegovo ime na Hoće hrvatskom. reći njegovo You ime. want to master how to speak Croatian very well. Hoćeš naučiti kako govoriti hrvatski jako dobro. Ne jako Hoćeš dobro naučiti. kako govoriti No, okay. hrvatski jako dobro. Hoćeš naučiti. Hoćeš naučiti kako govoriti hrvatski jako dobro. You want to speak Croatian with me. Hoćeš govoriti hrvatski s tobom. No, sa mnom. Hoćeš govoriti hrvatski sa mnom. Sa mnom. Hoćeš govoriti hrvatski sa mnom. I don't want to say something in Croatian. Ne hoću reći nešto na hrvatskom. Ne hoću reći nešto na hrvatskom. Ne hoću reći nešto na hrvatskom. We want to converse with someone else. Hoćemo razgovarati s nekim drugim. I do love that s nekim drugim. Hoćemo razgovarati s nekim drugim. Bad snake. Hoćemo razgovarati s nekim drugim. I wouldn't like you to speak all day. Ne bih htio da govoriš cijeli dan. Ne bih htio da govoriš cijeli dan. Please do that. Ne bih htio da govoriš cijeli dan. I'm not sure if I can converse with someone else. Nisam siguran mogu li razgovarati s nekim drugim. Nisam siguran mogu li razgovarati s nekim drugim. Nisam siguran mogu li razgovarati s nekim drugim. I want to learn to speak Croatian. Hoću učiti govoriti hrvatski. Hoću učiti govoriti hrvatski. Hoću učiti govoriti hrvatski. You are learning how to speak in Croatian. Učiš kako govoriti na hrvatskom. Učiš kako govoriti na hrvatskom. Učiš kako govoriti na hrvatskom. You are learning to converse with someone else. Učiš razgovarati s nekim drugim. Učiš razgovarati s nekim drugim. Učiš razgovarati s nekim drugim. Now just listen for a while. Dobro jutro, Ana. Good morning, Anna. Dobro jutro, Ana. Dobro jutro, Ana. Dobro jutro. Good morning. Dobro jutro. Dobro jutro. Kako ste? How are you? Kako ste? Kako ste? Vrlo dobro, hvala. Very well, thanks. Vrlo dobro, hvala. Vrlo dobro, hvala. Idete na posao. Off to work? Idete na posao. Idete na posao. Da, gust dan danas. Yes, busy day today. Da, gust dan danas. Da, gust dan danas.
Lijep dan vam želim. Have a lovely one. Lijep dan vam želim. Lijep dan vam želim. Lijep dan vam želim. Lijep dan vam želim. Dobar dan. Dobar dan. Good afternoon. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Izvolite. What can I get you? Izvolite. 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 Now start talking in the gaps again. The Croatian for her, as in her name, is Njezino. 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 Oh, okay. That's going to be tricky. Njezino. And what was his? Njezino. Njegovo? Njezino. So the nye is the same. Njezino. Njezino. the Njezino. Croatian for name, as in her name. Already had. is Shouldn't need again. Ime. Ime. We don't need to reintroduce Ime. that. Ime. Ime. name. Ime. Ime. Still. Bit of extra Ime. practice. Ime. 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 The Croatian for her name, as in I want to Njezino master her ime. name quickly, is Njezino ime. Njezino ime. Njezino ime. Njezino ime. her name. Njezino ime. Njezino ime. Njezino ime. Njezino ime. Njezino ime. Her name. Njezino ime. Njezino Njezino ime. ime. Njezino ime. Njezino ime. Njezino ime. You are learning her name. Učiš njezino ime. Učiš Njezino njezino ime. Učiš njezino ime. And that is bang on the hour, and we are going to leave it there because I have a school run to get off to. So thank you for your company. I'm sorry I'm not very good at answering comments in real time on this because I can't really see them coming in. I can see one little one at the bottom saying, afternoon, Mr. Jones, afternoon. And yeah, more again tomorrow. If I can click the